Danas u puni pogon puštamo prvih 16 HEP-ovih punionica na autocestama, čime stavljamo Hrvatsku na europsku mapu elektromobilnosti. Ovim događajem, u suradnji s partnerima, priključujemo Republiku Hrvatsku na mrežu punionica za električna vozila na transeuropskoj prometnoj mreži. At the end of the year, we will have 40 e-chargers in different locations at our service stations and or next to it. It's a big development. Ovim putem čestitam HEP-u i svim partnerima na ovom projektu i naravno Ministarstvo zaštite okoliša i energetike će dati svaku podršku i u budućim aktivnostima koje će HEP u tom smislu imati.